Nikad nije bilo lakše napraviti točnu stvar. Sve što se od nas traži, to nisu neka ograničenja, to je samo da se vratimo onim najstarijim, najosnovnijim ljudskim vrijednostima, da provedemo što više vremena u krugu naše obitelji, da brinemo o svojim bližnjima i zapravo da svi malo odmorimo. Nema mjesta panici, nema mjesta postavljanju pitanja zašto se ovo meni događa, ne događa se meni, događa se svima nama i zato smo zajedno jači. Ostani doma, malo se primiri na neko vrijeme i uživaj u krugu svoje obitelji.